Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama. Dan je grada Vukovara i nebeskih zaštitnika svetih Filipa i Jakova. Jutro su u 7 sati Vukovar se budio uz zvuke štrausa i skladbe na lijepom plavom Dunavu, kao uvertira u obilježavanje dana grada, čija je proslava trebala biti jedna od najboljih do sada. No uslijed pandemije koronavirusa obilježavanje dana grada ove je godine proteklo bez svečane sjednice gradskog vijeća, manifestacije Svi zajedno Hrvatsko naj, koncerata poznatih hrvatskih pjevača i grupa. Dan grada Vukovara simbolično je obilježen polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata te euharistijskim slavljem u crkvi svetih Filipa i Jakova. Unatoč simboličnom obilježavanju, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava jutros je govorio o realiziranim i onim projektima koji će tek biti realizirani u tekućoj godini. Najavljeno je kako će simbol zajedništva vukovarski vodotoranj biti zgotovljen u ovoj godini. Dan je grada Vukovara i nebeskih zaštitnika svetog Filipa i Jakova, grad koji je u jesen 1991. godine agresor sravnao sa zemljom, danas živi sa sjećanjem na svoje poginule i nestale i bori se s izazovima sličnima kao i mnogi ostali hrvatski gradovi, osobito u Slavoniji, Baranji i Srijemu, kao što su podizanje kvalitete života koja bi u njemu, prije svega, zadržala mlade. Vidim da je svaki dan sve ljepše i svašta se izgradilo, tako da za mlade super. Samo fali posla. Nema posla i to je nešto što nedostaje. A sad gradi se stalno nešto, pa valjda će nešto biti. Meni u ovom gradu ne fali ništa. Radim ono što radim. Normalno se ponašam, nikome ne diram, niti nekog diram. Nemam ja problem nikad. Lijepo je. S obzirom da je bio rat, ja mislim da je lijepo. Pa bit će to polako. Ne može sve brzo. Pa da, mi smo strpljivi inače. Znači, u principu ste zadovoljni jesmo, sa situacijom? Jesmo. Bar i meni, evo, meni je lijepo. Donoseći statut grada Vukovara, gradski čelnici odlučili su da se 3. svibnja slavi kao dan grada Vukovara, jer je u crkvenom kalendaru toga dana blagdan svetih Filipa i Jakova. Stolna crkva u Vukovaru nosi imena ova dva sveca koji su i zaštitnici grada od 1723. godine, kada je i započela izgradnja crkve, a u kojoj je i danas povodom dana grada služena i sveta misa. Danas obilježavamo 789. rođendan, odnosno godinu kako je Vukovar postao i kako je dobio povelju Slobodnog kraljevskog grada kao drugi grad na području Republike Hrvatske i mislim da je to jedna činjenica koju treba ponavljati jer doista je riječ o velikom broju godina, o lijepom broju godina i jednoj dugoj povijesti na koju možemo biti ponosni. A Vukovarci trebaju biti ponosni na svoj Dunav, jer upravo skladba Johana Strausa na lijepom plavom Dunavu probudila ih je u 7 sati ujutro, emitirajući se s mobilnog razglasa kroz sve vukovarske četvrti, zastajući na punktovima gušće naseljenosti. Ovo je bila novost za sve građane, a čelnici grada vjeruju kako će prerasti u tradicionalni početak obilježavanja Dana grada. To je nešto što nismo činili do sada, na to nas je primorala pandemija i posebni uvjeti organizacije svečanosti u povodu proslave Dana grada. Reakcije koje imamo za sad od građana su izuzetno dobre. Pandemija koronavirusa je natjerala organizatore da Dan grada Vukovara obilježe na neuobičajen, ali primjeren način. Stoga cvjetni korzo, večerni koncerti te brojne druge manifestacije i atrakcije, na koje su građani Vukovara već navikli, koje su bile planirane već mjesecima unaprijed, sve su redom otkazane. Ali zato ove godine imali su vrlo angažirane mališane s područja grada Vukovara koji su svojim likovnim i video uracima zapravo uputili čestitke i uveselili nam ovaj današnji dan. Govoran je bilo o otkazivanju tradicionalnog polaganja vijenaca i paljenja svijeća na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, u čast svim poginulim, ubijenim i nestalim hrvatskim braniteljima.
Gradonačelnik Penava ovom prilikom naglasio je značajni gospodarski napredak Vukovara, pri čemu je jedan od najvažnijih projekata i završetak rekonstrukcije vodotornja krajem 2020. godine, te je pritom istaknuo kako je pokrenut i investicijski plan grada, u čijem paketu od 180 milijuna kuna investicija putem EU fondova građani uskoro mogu očekivati radove na radničkom domu u Borovu naselju, kojega pretvaramo zapravo u sjedište veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru. Osim toga, projekt vrijedan 70 milijuna kuna. Osim toga, sigurno ove godine kreću radovi i na gradskom stadionu u Vukovaru, također iz iste omotnice. A ono što Vukovarci dugo priželjkuju je izgradnja Vukovarske obilaznice. Moram podsjetiti da je to, nažalost, jedna stvar o kojoj pričamo već godinama, kojoj samo pričamo, nismo do sad prionili poslu. Prvi put smo sad došli do faze da je koncem, odnosno početkom ove godine, su Hrvatske ceste raspisale natječaj, međutim srezanjem proračuna također i taj projekt je u pitanju. Sudeći prema planu i programu za 2020. godinu, Vukovarci će zasigurno moći biti ponosni na pravac u kojem se gradi i mijenja njihov grad. Ali ipak goruća problematika, kako i sam gradonačelnik ističe, je ratna priča koja i dalje nije zatvorena. Definitivno ono što nismo uspjeli, evo, nažalost, i sa 14. vladom Republike Hrvatske, zatvorite ratne priče, donijeti pravdu u mnogobrojna domaćinstva u Vukovaru, na kraju krajeva dobiti imenom i prezimenom presude za krivca koji su Vukovar sravnili sa zemljom. To je, mislim, naoko neko će misliti možda da pričamo o prošlosti, međutim mi pričamo o svojoj budućnosti koje nema bez raščišćavanja te prošlosti. Proslavu Dana grada kako je i započeo, tako će i završiti s taktovima iste skladbe. No ovaj put doslovno na lijepom plavom Dunavu, jer će mobilni razglas doista i ploviti Dunavom na izletničkom brodu od 18.30 do 19 sati i 15 minuta. Dvije 1096 osoba u Hrvatskoj trenutno boluje od COVID-19 infekcije. U posljednja 24 sata zabilježeno je novih 8 oboljelih. Dvije su osobe preminule, te je ukupan broj sada 79. 15 osoba je na respiratoru, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Ministar zdravstva Vili Beroš naglasio je da su 4 hrvatska državljana došla u Hrvatsku i da je došlo do njihova kršenja mjera samoizolacije, te da jedan trenutak može poremetiti nekoliko tjedana našeg rada, istaknuo je. Stanje u Vukovarsko-srijemskoj županiji i dalje je zadovoljavajuće. U posljednja 24 sata nema novo oboljelih, 23 osobe su izliječene. Demobilizirani su objekti za karantenu osoba i vozača kamiona, izvijestio je županijski stožer. Podsjetimo, od sutra počinje nova, druga faza popuštanja mjera. S radom kreću frizerski saloni, saloni za masaže, pedikeri, razmatra se otvaranje dječjih igrališta te proširenje broja prisutnih na vjenčanjima i na pogrebu. Odluku o zabrani zadržavanja na javnim mjestima okupljanja nemamo namjeru zadržavati, naglasio je ministar Božinović. A u nastavku dnevnika uobičajeno nedjeljom slijedi pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama. S danom 27. travnja započela je prva od tri faze popuštanja mjera u Hrvatskoj. To znači da je nakon više od mjesec dana omogućen rad poslovnim subjektima koji obavljaju djelatnosti trgovine, osim onih koji posluju unutar trgovačkih centara. Nedjeljom, blagdanima i neradnim danima iznimno je dopušten rad kioscima, pekarnicama i benzinskim postajama. Uvedene su javne gradske i prigradske prijevozne linije i brzobrodske linije za otoke koji nisu povezani trajektima. Omogućen je rad knjižnicama, muzejima, galerijama, antikvarijatima i knjižarama. Svojevrsno otvaranje gospodarstva mora se provoditi po uputama Nacionalnog stožera, a ukoliko se pokaže uspješnim, nova, druga faza popuštanja mjera trebala bi započeti već sutra 4. svibnja, koja će obuhvatiti rad javnog i privatnog zdravstvenog sustava u punom opsegu te sve uslužne djelatnosti u kojima se ostvaruje bliski kontakt s klijentima. Sve također uz poštivanje posebnih epidemioloških mjera kako bi se zaštitili i radnici i klijenti.
9 godina nakon početka izgradnje mosta Drava kod Petrijevaca nastavlja se izgradnja važnog koridora 5C. Predsjednik vlade Andrej Plenković prilikom posjete Osječko-baranjskoj županiji potpisao je ugovor za izgradnju pod dionice Beli Manastir most Halasica na autocesti A5. Vrijednost ove dionice, duge 17,5 km, je 443 milijuna kuna, a nakon toga preostaje još 5 km autoceste od Belog Manastira do granice s Mađarskom. Paneuropski koridor 5C dio je mreže europskih koridora koji počinje na sjeveru kod Budimpešte, a na jugu završava u Pločama. Održana je izvanredna elektronska sjednica Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Na dnevnom redu našla se odluka o posebnim mjerama za korištenje proračunskih županijskih sredstava u cilju prilagodbe uvjetima u vrijeme epidemije virusa COVID-19, koju su vijećnici jednoglasno podržali. Odlukom se utvrđuju mjere kojima županija ograničava korištenje svih izvora financiranja proračunskim korisnicima i obveznicima kojima se sredstva za poslovanje osiguravaju u proračunu, te se predlaže poduzimanje mjera za smanjenje rashoda. Paket mjera pomoći gospodarstvu vrijedan je 9 milijuna kuna. U duhu solidarnosti s gospodarskim subjektima, poljoprivrednim i privatnim sektorom, usvojena je i odluka o obustavi isplate naknade vijećnicima Županijske skupštine za travanj, svibanj i lipanj ove godine. Dana je i suglasnost za izvođenje radova na adaptaciji i unutarnjem uređenju zgrade Doma zdravlja Vinkovci, takozvane stare bolnice i druge točke usko vezane uz rad domova zdravlja. Nakon niza arheoloških istraživanja i bogatih otkrića, prije nešto više od mjesec dana, prilikom radova na rimokatoličkom groblju u Vinkovcima, izvođači radova naišli su na grobove koji ne potječu iz modernog doba, te su o svome pronalasku obavijestili djelatnike Gradskog muzeja Vinkovci. Time je započelo arheološko istraživanje koje je potvrdilo kako se radi o grobovima koji potječu s kraja 7. i početka 8. stoljeća iz vremena Avaro doba. Zidani grob, konjanik, konj, oprema, samo su dio pronađenog arheološkog blaga. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod spomenika poginulim pripadnicima 3. gardijske brigade Hrvatske vojske Kune u Osijeku, obilježena je 29. obljetnica osnutka ove postrojbe. Zajednički vijenac položili su potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević, ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, predstavnici Hrvatske vojske, Osječko-baranjske županije i udruge veterana 3. gardijske brigade. Tom je prigodom ministar Krstičević podsjetio kako je u Domovinskom ratu poginulo 385 pripadnika ove brigade, te zahvalio na svemu što je ova udarna postrojba Hrvatske vojske učinila u obrani Slavonije i Hrvatske, sudjelujući u svim ključnim vojnim operacijama. Napomenuo je i kako je prihvaćena inicijativa Udruge veterana Kuna da glavni infrastrukturni most preko Drave na koridoru 5C nakon puštanja u promet nosi naziv te brigade kao znak zahvalnosti za doprinos pripadnika ove postrojbe u Domovinskom ratu. Popuštanje mjera intenzivirani su radovi na izgradnji komunalne infrastrukture u Vinkovcima. Uz nastavak pridržavanja mjera zaštite nacionalnog stožera, koliko god je to moguće, radnici tvrtke koja radi na izgradnji i rekonstrukciji pješačkih staza u gradu užurbano rade na asfaltiranju nogostupa u Vinkovačkom Novom Selu. Riječ je o projektu rekonstrukcije staza u duljini od pola kilometra u ulici Alojzija Stepinca. Dinamiku radova vrijednih 250 tisuća kuna provjerio je vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Stanovnici Šarengrada, prigradskog naselja i Loka proteklih su tjedana održali tri velike radne akcije u cilju uređenja svog mjesta. Ovih dana na red je došla i javna rasvjeta na Dunavskoj šetnici, koju je gradonačelnica i Loka Marina Budimir svečano otvorila. Investicija je vrijedna 170 tisuća kuna, a s akcijama uljepšavanja mještani Šarengrada ne misle stati. U Okučanima je obilježena 25. obljetnica vojno-redarstvene operacije Bljesak, kojom je oslobođena zapadna Slavonija. Akcija je počela u zoru 1. svibnja 1995. godine, a u manje od 32 sata hrvatske su snage oslobodile 500 četvornih kilometara okupiranog područja, te je uspostavljen nadzor nad autocestom Zagreb-Lipovac i željezničkom prugom prema istočnoj Slavoniji. U Bljesku je poginuo 51 hrvatski vojnik. Obilježavanju obljetnice u vrijeme pandemije koronavirusa nazočio je
državni vrh. Svečanost obljetnice nije prošla bez incidenata. Naime, predsjednik Zoran Milanović iznenada je odlučio napustiti obilježavanje u Okučanima jer su neki od okupljenih nosili majice s oznakom HOS-a i natpisom "Za dom spremni", a on u tome, kako je rekao, nije želio sudjelovati. Prigodno na međunarodni praznik rada u Hrvatskoj je održan prvi internet prosvjed pod geslom "Radnicima hvala, ali prvo prava", pri čemu je istaknuto 12 zahtjeva koji su upućeni Vladi, Hrvatskom saboru, Hrvatskoj udruzi poslodavaca i Hrvatskoj gospodarskoj komori. Govora je također bilo i o izmjenama Zakona o radu koji ne ide u prilog radnicima. Dok su jedni online prosvjedovali, drugi su pak uz druženje i roštilj, pridržavajući se mjera zaštite od pandemije koronavirusa, obilježili međunarodni praznik rada. U Vinkovcima, kao i u cijeloj Hrvatskoj, prazna izletišta što zbog koronavirusa, ali i lošeg vremena. Većina građana odlučila ga je provesti sa svojim najbližima i to u vlastitim domovima. Na dan 2. svibnja 1991. godine pripadnici srpskih paravojnih postrojbi u Borovu Selu i zasjede su ubili 12 hrvatskih redarstvenika, pripadnika Vinkovačke specijalne jedinice policije. Podsjetimo, u noći s 1. na 2. svibnja 1991. u Borovu je napadnuta policijska ophodnja. Dva su policajca bila ranjena, a dva zarobljena. Nakon neuspjelih pregovora policajci su došli osloboditi svoje zarobljene kolege i upali su u zasjedu. Poginulo je 12 redarstvenika. Svi ostali sudionici akcije su ranjeni, a žrtve masakrirane. 29. obljetnica ubojstva 12-orice obilježena je u Borovu polaganjem ruža i paljenjem svijeća ispred spomen obilježja u središtu sela. Uslijed mjera za suzbijanje pandemije koronavirusa izostala je tradicionalna komemorativna svečanost, kao i mimohod udruge specijalne policije proizašla iz Domovinskog rata od ulaza u selo do spomen obilježja. Izaslanstva koja su odavala počast prema protokolu su se izmjenjivala svakog takih pola sata. Prvi su ruže i svijeće položili članovi obitelji i rodbina ubijenih redarstvenika. I u Vinkovcima je obilježena 29. obljetnica pogibije 12 redarstvenika. Položeni su vijenci, upaljene svijeće ispred murala 12-orici na putu prema Nuštru, te na stadionu Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija, na mjestu gdje je 6. ožujka 1991. godine osnovana posebna jedinica policije Policijske uprave Vinkovci. Vijence i svijeće su položili članovi udruge specijalne policije Vinkovci i udruge specijalne policije Domovinskog rata Krpelji Vinkovci, predstavnici grada Vinkovci, Vukovarsko-srijemske županije te policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Tradicionalno, a ovoga puta uz pridržavanje mjera zaštite od koronavirusa, služena je i misa zadušnica u crkvi Svetih Euzebija i Poliona uz nazočnost vjernika. Toliko u ovome izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. I u nastavku ove večeri, poštovani gledatelji, ostanite uz naš program i pogledajte emisiju Prošireno, u kojoj smo razgovarali s vukovarskim gradonačelnikom Ivanom Penavom, a povodom obilježavanja Dana grada Vukovara. Do sutra, doviđenja.